Zakon ne valja, kratko i jasno. Počet ću od onog osnovnog. Niti jedan hrvatski branitelj, niti jedna hrvatska braniteljica nisu, kada su spremno riskirali, a neki i dali svoje živote, željeli Hrvatsku u kojoj jednoga dana, pa i najmanji centimetar, neće biti dostupan svakom hrvatskom građanu ili bilo kome ko u Hrvatsku dođe. Državni tajnik Bilaver nam je to branio tvrdeći da ne možemo očekivati da se po carinskim prijelazima, da se po rafinerijama ili LNG terminalima ljudi šeću sa psima i to je nama potpuno jasno. O tome nije niti riječ u ovom zakonu. Duboko upitna funkcionalnost plaža na osnovu koje će se ograđivati, u nekom slučaju 70-30, govorimo o postocima, ili u nekom drugom omjeru postotaka, ne znači apsolutno ništa. Takav zakon ne smije doći pred saborske zastupnice i saborske zastupnike, nego ga treba još jednom pratiti na doradu. A možemo slobodno reći, nakon što je, kao što je kolega Bauk rekao, premijer Plenković odstrijelio oporbu, proglašavajući nas političkim neznalicama, čini mi se da je na red za odstrijel došla i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, jer očigledno, ne uvažavajući primjedbe vrha intelektualaca u Hrvatskoj, Andrej Plenković šalje poruku da niti HZU nije dovoljno inteligentan za njegovo viđenje politike u Hrvatskoj.